Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas će u našoj zemlji preovladavati pretežno oblačno vrijeme, povremeno sa slabom kišom ili jačim lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Puhaće slab do umjeren vjetar u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. U istočnoj i centralnoj Bosni u jutarnjim satima utorak će protjecati uz oblačno vrijeme, dok će u kasnijim popodnevnim satima biti prisutne padavine. Najviša dnevna temperatura iznosit će 25 stepeni u Goraždu. Narednih dana vrijednosti zraka na sreću neće biti u padu, a na konkretnije razvedravanje ćemo još malo pričekati. U Semberi i Posavini danas će temperature biti oko prosjeka za ovaj period godine. Tako će živa u termometru dosezati do najviše 24. podjoka u svim gradovima. Destabilizacija u vidu kratkotrajnog pljuska uslijedit će u drugom dijelu dana. Na zapadu i sjeverozapadu pad atmosferskog pritiska nastavit će se u većini gradova. Grmljavinsko nevrijeme očekuje se u Banja Luci. Dnevni maksimum iznosit će 23 stepena u Banja Luci, Prijedoru i Savskom mostu. Ova sedmica nastavit će se uz kišovito vrijeme, te ćemo u zrakama sunca uživati samo na kratko. U Hercegovini će danas u prvom dijelu dana ponegdje biti intenzivnije padavine. Kako dan bude odmicao, intenzitet padavina će slabiti. Od sutra možemo očekivati više temperature zraka, ali zbog kišovitog vremena u zraku može biti prisutan osjećaj sparine. Naredna dva dana u Hrvatskoj prognozirani su pljuskovi. Puhaće slab do umjeren jugoistočni i jugozapadni vjetar. Izuzetak će biti Dubrovnik, kojeg će padavine zaobići. U susjednoj Srbiji do četvrtka će dominirati pljuskovi sa grmljavinom, a temperature će stagnirati. Sunčano vrijeme očekuje se u Nišu u četvrtak. Slične vremenske prilike dominirat će i u ostatku gradova iz okruženja. U srijedu će u Ljubljani biti pljuskovi i grmljavina, a razvedravanje uskoro stiže. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.